gomili. Pa je to onako zahtjevno za resurse računala, jer jasno računalo bi moglo ostati bez resursa zbog tih velikih količina slova koja se nalaze unutar gomile. S jedne strane imamo optimizaciju stringova, gdje sustav pokušava biti inteligentan na najbolji mogući način i iskorištavati nizove znakova koje se nalaze na gomili i ne nepotrebno stvarati nove ove strelice ako to stvarno nije neophodno. Pa tako ovaj primjer gdje imamo konkateniranje i nekonkateniranje znakova na kraju završe na isto mjesto na gomili. Zašto? Zašto sustav može tako nešto napraviti? Zašto? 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 Šta nitko? Ako pogledamo ovaj tu primjer, je tako. Imamo ABC, konkatenacija SDF. Sustav vidi odmah, znači kad smo mi ovakvu neku naredbu napisali njemu, ako mi njemu zadamo da želimo da S1 ima ovakav sadržaj, ABC konkatenirano DF, sustav zna da na gomili mora imati ovakav niz znakova, kako bi uopće program krenuo sa daljnjim izvođenjem. Pa se tako nešto pojavi na samoj gomili. Sljedeća naredba koju smo mu zadali, želim S2 sa istim takvim sadržajem. Sustav vidi da na gomili već postoji takav sadržaj, te metodom optimizacije S1 uputi na to mjesto na gomili. Ne rezervira na ovo mjesto na gomili kako ne bi trošio resurse. Dosta logično da sustav može to napraviti, zašto? I ovdje imamo konstantne vrijednosti, imamo konstantno ABCDF niz znakova i nakon toga imamo ABCDF niz znakova. Kad bi pitali korisnika da on upisuje vrijednosti, sustav ne bi mogao biti inteligentan u takvim primjerima. Zašto? Zato jer neće nikad znati što će korisnik upisati preko konzole. Ko u ovom tu primjeru. Korisnik upisuje svoje ime i to se sprema na gomilu. Nakon toga korisnik upisuje prezime i to se sprema na gomilu. U ovakvim primjerima, ako korisnik napiše Pero i Pero, sustav će ovdje napisati Pero i napraviti novi koji se zove Pero. Znači, ovo će biti I, a ovo će biti P. Ali da smo ovdje definirali da imamo Pero i ovdje Pero, onda sustav može biti dovoljno inteligentan da zna da je ovo nešto što je konstantno, ovako fiksno, fiksirano, a ne nešto što će neko drugi zadat putem konzole. Ne, jer je immutable. Čim promijenimo ovu varijablu, stvara se nova gdje piše pero x i ova strelica sad upućuje na ovo mjesto. Ok. To je što se tiče optimizacije. Druga stvar koju sam vam htio reći vezano za daljnju optimizaciju, nije da ima veze sa optimizacijom, nego ima veze sa sustavom. Znači, kako se dešavaju stalno ove promjene, znači tu se stalno mijenja na neke nove vrijednosti, na pero, y, tako ovaj, primijetite da ovaj tu komadić na gomili više nema svojih strelica. Vidite da nema svojih strelica. I to je sasvim realno, kako se mijenjaju vrijednosti, tako ovi ostaju bez svojih strelica. Niko više nema potrebu za ovim nizom znakova. Tu dolazimo do pojma garbage collector, ste čuli za to? Dobro, ok, ako niste, ali do pojma garbage collector koji radi sljedeće. Znači, sve ovakve objekte koji nemaju strelica, znači on ih pokušava obrisati iz same gomile kako bi se oslobađali ti resursi same gomile. Znači, kako se gomila ne bi zatrpala sam, znači, tim nekorisnim objektima, svi ovi objekti koji nemaju strelica, znači, kroz taj proces garbage collecting, znači, sakupljanja svih tih
nazovimo ga smećem, koji se nalazi na gomili, oni se brišu sa gomile. Znači, to čisto ovako, sa strane jedna informacija. Ok? Nije važno. Jednakost. Ok, to smo riješili. Ono što možemo napraviti je sljedeće. Možemo uspoređivati S1 jednako S2, ali to možemo napisati na još jedan način. Možemo napisati na sljedeći način. S1 equals i onda u zagradi što pokušavamo uspoređivati. To je identično kao da smo napisali S1 jednako S2. Ok. Ajmo napraviti jedan primjer. Pa ćemo izdefinirati još ovu par sitnica oko ove usporedbe. Ok, što ćemo dobiti na konzoli? Isti, je tako. Uspoređujemo, znamo što radi jednako. Što radi jednako? Uspoređuje vrijednost, odnosno slova. Ne strelice, ni ništa, uopće nisu važne, nego slova. Da li ova slova odgovaraju ovim slovima? Pa onda se pitamo da li odgovaraju, ako odgovaraju, ispisujemo isti, u protivnom ispisujemo različit. Dosta jasno da ćemo dobiti da su isti. Ok, moje pitanje je jasno, što mislite ako ovdje piše ovako nešto, piše pero s malim slovima i piše pero s velikim slovima. Isti ili različiti? Različiti. I time definiramo osnovno ponašanje sa nizovima znakova. Ponašanje sa nizovima znakovima je case sensitive, odnosno osjetljivo na velika i mala slova. Velika, odnosno mala slova, nisu ista slova. I ako se pitamo da li nešto napisano malim slovima ili nešto napisano velikim slovima, sustav ne smatra to istim. Pa tako, ako slučajno napišemo ovakav neki primjer, gdje napišemo A, B, C, D, ili napišemo A, B, C, pardon, C, D, da li će to biti isto? Dosta jasno, neće biti isto. Isto vrijedi znači za bilo kakvu kombinaciju, jer gdje imamo, znači gdje imamo neku razliku, stvarno imamo različito, odnosno nemamo isto. To još možemo napisati na sljedeći način, upotrebom tog equals, gdje možemo napisati ovako nešto, i.equals, je tako, B, gdje ćemo dobiti što? Istu stvar koji prije, odnosno ćemo dobiti ispisano različito, jer se stvarno razlikuju u ovom slovu B. Ok, još jedan način kako možemo to napisati, jednu te istu stvar, čisto da znate, je string točka equals i zarez p. To su tri različita načina kako nešto možemo napisati za samu usporedbu. Opet ćemo dobiti različito. Znači, sva ta tri